Jako je puno projekata modernizacije magistralnih cesta koje realiziraju Ceste Federacije BiH. Jedan od najznačajnijih u tom programu je onaj koji povezuje Stolac i Neum. Kažu, radovi se odvijaju predviđenom dinamikom. Dogovorena i zadnja dionica i njezinim završetkom, bit će završena cesta u dužini od 36 km, koja unutarnjost Bosne i Hercegovine povezuje sa njezinim krajnjim jugom, odnosno jedinim gradom na moru, Neumom. I mi smo nedavno, prije nekih mjesec dana, govorili zadnju dionicu Hutovo-Cerovca, Cerovca-Stolovi u dužini od 10 km. Izvođač izabran, to je u ovom slučaju Hering, Široki Vrijeg i KTM Brina. Trebamo dobiti građevinsku dozvolu, mislim, danas ili sutra, znači ona je postala pravomoćna. Završena eksproprijacija, sve, mi ćemo uvesti izvođača u posao. Rok završetka tih radova bi trebao biti 14 mjeseci, odnosno svi radovi iz programa modernizacije koji se financiraju iz kredita Evropske investicijske banke i Svjetske banke, što je slučaj u ovom projektu, su vrijeme važnosti, znači moraju se završiti do kraja 2021. godine. Rok izvođenja je 14 mjeseci, mi očekujemo da će izvođač shvatiti ozbiljnost toga i da će nam uspješno to završiti. Znači, završetkom te dionice, faktički mi ćemo završiti ovu kompletnu cestu 36 km, Neum Stolac M17-3. Potrebno je napomenuti da smo mi uradili projektnu dokumentaciju obilaznice Stolca, neka mini, da tako kažemo, obilaznica dužine 1200 metara sa jednim mostom malim koji će se isto tu raditi, da bismo izbjegli na neki način sam prolazak kroz uski dio Stolca i da se onda mogu i teška teretna vozila, autobusi saobraćati na Jadransku obalu koja je od Bosne i Hercegovine. I na području Središnje Bosne u tijeku je više projekata koje realiziraju Ceste Federacije BiH. U to su se mogli uvjeriti svi koji su ovih dana prolazili općinama od Kiseljaka do Jajca. To bih spomenuo jedan možda najznačajniji i najveći projekat za Središnju Bosnu, a to je izgradnja brze ceste Lašva-Nević-Polje, dionica kroz poslovnu zonu Vitez, koja je prepoznata od Vlade Federacije Bosne i Hercegovine i koja je iz kapitalnih transfera dodijela 34 miliona konvertibilnih maraka za izgradnju te dionice. Autoceste su prije to implementirali, međutim, odlukom vlade on se to prebace na nas. Taj dio od nekih 4,3 km se preklapa sa magistralnom cestom, obzirom da su oni malo više, hajde tako kažem, opterećeni bili, mi smo implementator tog projekta. Moram da kažem da smo mi završili tendersku proceduru, izabrali smo nadzor, međutim izabrali smo izvođača radova, ali su financijski premašili odlukom vlade dodijeljena sredstva, tako da smo uputili Ministarstvu prometa i komunikacija zahtjev da nam u tom dijelu kod vlade, znači da vlada promijeni odluku i da povećaju tu vrijednost za, obzirom da vlada financira za izgradnju, za nekih 1.200.000 je to premašeno, znači mada je bila i aukcija, međunarodni natječaj bio po našem zakonu, i kad vlada nam odobri ta sredstva, mi ćemo poslati odluku izvođaču rada, vidjet ćemo hoće li biti žalbi, neće li da možemo to ugovoriti. Međutim, početak izgradnje ovisi o rješavanju imovinsko-pravnih odnosa, općina Vitez to radi, mi smo njima još u siječnju, kad smo dobili od autocesta projekat i elaborat izvlaštenja poslali, na terenu se radi, mislim da nije dinamika onakva kakva bi trebala biti i mislim da ćemo imati tu značajno, da ne kažem kašnjenje, ali problema sigurno ima, pošto i poslovna zona i sve ima gospodarskih objekata, neki se trebaju rušiti i tako dalje, ali ja očekujem da ćemo, da će općina Vitez, znači sve svoje resurse upotrijebiti da to što više ubrza. Mi ćemo sa naše strane odgovoriti na njihove potrebe i u neko dogledno vrijeme, a kad bi to moglo biti sigurno ne prije tamo neke jeseni, uvesti izvođača da se to pođe raditi. Kažem, to je jedan sigurno od najbitnijih projekata za Središnju Bosnu, odnosno i za krajinu, jer svi koji idu za Sarajevo prolaze tuda, imamo značajna čekanja
od samog Travnika faktički pa sve do izlaska iz Viteza. Obzirom da je riječ o cesti od velikog značaja, a kako bi se što prije počelo s radovima, Pravdić kaže kako će od Federalnog ministarstva prostornog uređenja, ako bude potrebno, tražiti mogućnost dobijanja i faznih građevinskih dozvola.